Dobar vam večer, cijenjeni gledatelji u Dnevniku Osječke televizije. Večeras pogledajte. I dok je većina manjih jedinica lokalne samouprave u vrijeme krize smanjila opseg razvojnih projekata, Babina Greda upravo je u ovo vrijeme pokrenula neke od najvećih investicija. U Lacićima blagdan zaštitnika Svetog Roka proslavljen uz pokazivanje svega bogatstva koje mještani imaju, no i uz vršilicu žita staru pola stoljeća. Završio je 15. Panonian Challenge, najveći festival ekstremnih sportova u regiji. Završni dan ponudio najjači BMX okršaj u Europi ove godine. I dok je većina manjih jedinica lokalne samouprave u vrijeme krize smanjila opseg razvojnih projekata, Babina Greda upravo je u ovo vrijeme pokrenula neke od najvećih investicija. Sa svojih oko 3600 stanovnika, ova općina svijetli je primjer u Vukovarsko-srijemskoj županiji, ali i znatno šire. Naime, općinsko vodstvo, koristeći sve raspoložive domaće i inozemne investicijske fondove, kontinuirano podiže životni standard na ovom području. Vodstvo Babine Grede ne posustaje niti nakon širenja prometne infrastrukture, gradnje kanalizacijske mreže i pročistača vrijednih 40 milijuna kuna, te oživljavanja industrijske zone gradnjom bioelektrane vrijedne 45 milijuna eura. Općinsko vijeće s načelnikom Josipom Krnićem umješno i uspješno gura projekte paralelno na više investicijskih kolosijeka. Jedan od njih je upravo završeni vatrogasni dom dobrovoljnog vatrogasnog društva Babina Greda. Morali smo ukloniti stari objekat i onda smo iz tih razloga napravili ovdje novi objekat DVD-a u koji je uložen negdje oko 1.400.000 kuna do sada, što ova faza je jedna gotova. Imamo tu, kao što vidite, ovo vani ispred i taj dio se treba raditi iduće godine. Negdje po projektu je oko 500.000 kuna za izradu ovoga platoa. U financiranju ovoga je učestvovalo Ministarstvo regionalnog razvoja, županija, općina Babina Greda i Fond zaštite i okoliša. Vatrogasci su dobili zaista reprezentativan i vrlo funkcionalan prostor koji istovremeno jamči i puno veću sigurnost za sve žitelje ove općine. Negdje oko stotinjak članova DVD-a ima Babina Greda, a korisnog prostora imamo oko 400 kvadrata. Ovdje će biti isto tako stožer za civilnu zaštitu zajedno sa DVD društvom. Stara zgrada DVD-a morala se ukloniti kako bi se otvorio prostor za novu sportsko-nastavnu dvoranu uz Babogredsku osnovnu školu. Dogradnja sportske dvorane uz osnovnu školu Mija Stojanović, naručitelj je Ministarstvo prosvjete i sporta, investitor je osnovna škola Mija Stojanović, izvođač radova Mijo Stipić, građevinarstvo Sveti Ivan Zelin. Vrijednost investicije je 21.300.000 kuna sa PDV-om, rok izgradnje 2 godine, trodijelna sportska dvorana. Znači 2150 kvadrata. Oko 400 osnovaca konačno će dobiti primjeren višenamjenski prostor za sve svoje sportske i druge aktivnosti. Organizirali su se na razno razne načine, molili su pomagati kad je proljeće i rana jesen, onda su izlazili van, a zimski period su bili u holu tu u sklopu škole i na razno razne načine su se snalazili i učitelji s njima, ali mislim da će sad se ovaj problem napokon riješiti. Trenutno smo u fazi izvođenja radova zaštite građevinske jame, jer se sama dvorana ukopava na dubinu od 6 metara i ovi se svi pilotiranje i sve se radi da bi se zaštitilo od zarušavanja. Imali smo dosta problema sa ovim poplavama, sa visokom podzemnom vodom, sad su se radovi malo bolje intenzivirali. Završetak radova je predviđen za dan općine u travnju 2016. godine. Vatrogasci pa školarci, ali ni to nije sve, jer Babogreci iskazuju svoju razvijenu ekološku svijest i aktivnost. Upravo smo dobili kante za miješani otpad, za papir. U 10. mjesecu će doći još kante za plastiku, znači 3 razvrstavanja otpada će biti na kućnom pragu i svakako što je bitno naglasiti da će biti 5 do 6 recikla, to jest dvorišta, zeleni otoka kako se popularno kaže, gdje će mještani moći odvajati onaj drugi otpad koji ne može se miješati u onaj otpad koji se odvozi na deponije. Treba naglasiti da je investicija cirka 460.000 kuna. Od tog iznosa općina je osigurala 20, a preostalih 80% Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Dnevnik nastavljamo pregledom aktualnosti. I dok je u ostatku Hrvatske udarna gužva u svim turističkim mjestima, pa tako i na autocestama, u Slavoniji potpuno drugačiji scenarij. Najbolje se to vidi na primjeru autoceste Slavonika, koja u prometu autocesta zauzima tek 1% prometa. Naime, prošli vikend na svim autocestama u Hrvatskoj zabilježen je promet od oko 800.000 vozila, za što je naplaćena cestarina od oko 39 milijuna kuna bez PDV-a.
Iako je porast broja vozila zabilježen i na Slavoniki, ukupno gledano taj promet se ne kreće više od oko 6000 vozila po vikendu u kolovozu. Najveći problem autoceste A5 Beli Manastir Osijek Svilaj je činjenica da je riječ o nedovršenoj autocesti od svega 50 km na dvije dionice Đakovo Sredanci i Osijek Đakovo. Dionice Sredanci Svilaj do granice s BiH te kroz Baranju do granice s Mađarskom nisu ni u planu, pa se čini kako će Slavonika i dalje ostati prazna. Počela je sezona ambrozije koja utječe na mnogo ljudi te sve češći uzročnik alergija. Posljednjih godina sve se aktivnije radi na njenom iskorjenjivanju, a ako je građani ne uklone sa svojih parcela, bit će novčano kažnjeni. Kod osoba alergičnih na ambroziju dovoljno je koncentracija od 30 zrnaca po prostornom metru, a iz koncentracije ambrozije ovih dana u Osijeku višestruko je veća od tog broja. Ambrozija se brzo širi i teško je iskorijeniti, a raste i do metar i pol visine. Peluda nema dok pada kiša, ali nakon samo nekoliko sati razina peluda toliko naglo poraste da ima čak i gore efekte nego da je letjela cijeli dan. U Osijeku je rekordna koncentracija zrnaca ambrozije zabilježena 2010. kada je izmjereno 1610 zrnaca peluda u kubičnom metru. Ambrozija raste na zapuštenim površinama, ali i u vrtovima. Važno je počupati prije cvata jer kad nastanu čestice peluda, vjetar ih može proširiti i 10 km dalje. Jedna biljka može stvoriti čak 8 milijuna čestica. U KBC-u Osijek evidentirano je oko 6500 osoba s alergijskim tegobama, a 40% oboljelih alergično je baš na pelud. Prema katoličkom kalendaru 16. kolovoza slavi se blagdan Svetog Roka, a posebno svečano je u Lacićima selu smještenom u općini Magadenovac. Prema predaji, žitelji sela Svetog su Roka odabrali za svog zaštitnika još u dalekoj prošlosti, kad su ih zaobišle bolesti koje su harale na ovim prostorima, posebno kuga i kolera. Rokovo u Lacićima dan je kad selo pokazuje ono najvrijednije što ima, a posebno iznenađenje bila je vršilica žita stara pola stoljeća. Već treću godinu za redom mještani sela Lacići i Rokovo slave zajedno uz puno pjesme, plesa, zabave i sporta. Inicijativu za svečano obilježavanje blagdana Svetog Roka pokrenuli su oni sami, a sve zahvaljujući pričama svojih starih. Svetog Roka slavimo kao zaštitnika sela Lacići. Davno prije godina i godina stanovnici sela Lacići su se zavjetovali Svetom Roku da ih čuva od kuge, kolere, ostalih bolesti koje su harale onda na ovom području. U neka davna vremena život na selu gotovo da je bio nezamisliv bez konja koji su služili za rad kao prijevozno sredstvo, a gotovo da su imali status članova obitelji. Kako danas postoje praktičniji načini, konje se drži iz ljubavi. I mene duša i srce jedino boli za konjima. Volim konje od djetinjstva, od 10 godina kako znam za konje, skroz moj otac držao i ja sam nastavio tradiciju. Imam sad trenutačno 5 grla u štali, pastuha licenciranog, 2 kobile i 2 omadi, drebadi. Kako su konji životinje? Jako plemenite i dobročudne i mirne, nema bolje. Ne bi dao par konja za traktor. A svoje vozilo za traktor sigurno ne bi mijenjao ni Marko Mađar iz Osijeka, koji svojeg ljubimca, proizvedenog davne 1967. godine, još uvijek redovito vozi, a taj luksuš čak i ne košta previše. Nije skup, on troši 70 kuna, 10 litara nafte i voziš se. E, malo, samo jedno što nije brzo, on ide svoji, dostoji, to je to. Koje su još neke karakteristike? Pa njegov, to je njegov poseban taj rep, repaš zvani. Ali primat najzanimljivijeg eksponata ove godine na Rokovu ipak odnijela vršalica za žito Slavka Vukšića Gaže, stara više od pola stoljeća. Iako tada desetogodišnjak, živo se sjeća svoje prve žetve u Lacićima. I sve su bile tu ove kamare žita koje smo mi onda ušli vršalicome i vršili i redom do kraja izlazili tamo van. To je bilo toliko puno pšenice, a nije bilo nakošeno, pa je bilo veliki problema. Kad su recimo kiše padale, te su kamare čak proklijale, ono, klijalo je žito iz kamara, onda smo to radili sa isto sa nekim onim noževima što su, imamo mi to i sad čuvamo i dan danas, što smo sjekli tu kamaru u komade, bacali u vršalicu i vršili da bi se spasilo što spasiti može. Kada su ga pozvali da ove godine sa svojom vršalicom dođu u Laciće, Gašo nije ni sekunde dvojio. Imam neku želju, volju i snagu da pokušam sačuvati starine te, i da pokušamo djeci pokazati šta smo i kako nekad mi radili. To je bit svega u stvari. Tako se nekada radilo, a onda smo saznali i kako se nekada živjelo. Etno kuća u Lacićima pogled je u prošlost, a sve ove starine nije bilo teško sabrati na jednom mjestu. Dosta toga ima po našim kućama, po našem selu i ljudi su nam nosili.
tako da je bilo lako to skupiti, jer jednostavno ljudi su htjeli nešto pokazati, nešto dati da se vidi kako su nekad ljudi živjeli, kako su stanovali, u čeg su se oblačili. Interijer je kao i danas ovisio ponajviše o materijalnom stanju i položaju u društvu. Imućeni su živjeli nešto raskošnije, dok su siromašniji spavali na slamaricama i radni dan započinjali vrlo rano. Dizanje u 4 sata, koji su išli na polje odmah raditi. U kući ih je bilo više. Jedne su domaćice bile zadužene za kuhanje, druge su bile za pranje, jedne su bile zadužene za polje. Hrana se nosila na polje, ljudi su ostajali na polju raditi. Iako se i danas često zna raditi od jutra do mraka za ne previše novca, postoje dani rezervirani za odmor i uživanje. U Lacićima je to Rokovo, blagdan kada je u druženju, na istom mjestu okupljeno i staro i mlado. Završio je 15. Panonian Challenge, najveći festival ekstremnih sportova u regiji. Iako je početak festivala pokvarila kiša, pa je u četvrtak nažalost otkazano natjecanje rolera, završni dan ponudio je najjači BMX okršaj u Europi ove godine. 10 vrhunskih vozača u 2 finalne vožnje svojim je trikovima publiku konstantno dizalo na noge, a suci su po završetku imali doista nezahvalan posao. Odabrati najboljeg. No pogledajmo od početka kako je sve izgledalo na osječkoj Copacabani. Predivan sumrak u Osijeku i nešto ekstremno u zraku privuklo je u skatepark na osječkoj Copacabani nekoliko tisuća posjetitelja. Već tada se osjetilo kako će završni dan 15. Panonian Challenge biti vjerojatno najbolji u povijesti, ne samo zbog organizacije koja je bila na najvišem nivou, nego i zbog okršaja velikana BMX-a. Bilo je, znači, 22 odlične vožnje, 10 najboljih ide u finale. Nažalost, naš Igor Vukadinović nije prošao, ali evo, mali Ranteš je uspio proći, znači, ipak ono, na ovoj našoj hrvatskoj sceni imamo dobrih vozača. Jedan od njih je ispomenuti Marin Ranteš, koji tek napunjenih 19 godina već sada obećava velike stvari u budućnosti. Spreman sam 100% i spremam isto neke nove stvari za finale. Ovdje čini nam se organizacija nikad bolje. Da, istina. Organizacija je stvarno super, svi se trude i odlično je. Kakva je konkurencija ove godine? Konkurencija je dosta jaka i ne znam što spremaju za finale, ali vidit ćemo. Od sada vozača koji su ušli u finale, svašta je moguće. Svašta je moguće. Znači, nema tu tih 10, znači to je sve ko jedan. Daniel Der se možda malo izdvaja, ali i njemu se može desiti da mu ne sjedne vožnja, tako da mislim da isplati se gledati i vidi ko će biti. A onda je počelo i po većini prisutnih bilo najluđe i najekstremnije do sada. Već po prvoj vožnji dalo se naslutiti kako će suci imati težak posao. Iako se boduje samo bolje od 2 vožnje, nije bilo kalkuliranja, pa je bilo i padova, ali više od svega spektakularnih zračnih vratolomija. Evo, odlično, evo, gledam baš prvu vožnju, dečki su super, svi su super, odlična atmosfera i jako sam zadovoljan, jako mi se sviđa. Ja sam prvi put inače ove godine sad tu i zbilja sve odlično. U drugoj vožnji svih 10 vozača krenulo je na sve ili ništa, pa ćemo vas pustiti i da malo uživate. Upravo ste svjedočili najboljoj vožnji 15. Panonian Challenge. Pobjednikom je po četvrti put u Osijeku proglašen Daniel Ders iz Venezuele, inače trostruko zlato s Olimpijade ekstremnih sportova. Ponovno sam jako sretan i bilo je sjajno vratiti se u Osijek. Vesele me vezane pobjede ovdje, a to me doprinjela i sjajna atmosfera i vibra zbog koje ću se sigurno vratiti. Ders nam je priznao kako je dao svoj maksimum, jer ga je na to natjerala u Osijeku nikad jača konkurencija. Michael Barron je vozio sjajno, radio je neke stvari koje danas ne radi nitko osim njega, a tu je i vaš Marin. Sjajno je bilo vidjeti ga nakon godinu dana. Na prošlogodišnjem Panonionu je bio dobar, ali je još bio u fazi učenja, ali ove godine je stvarno odličan. To je ljepota ovog sporta, a Panonian Challenge ga promovira na najbolji način. Hvala Bogu što nije pala kiša, imali smo najbolji okršaj BMX-a ove godine u Europi. Ispunila se naša želja i to smo odradili. Ekstra sam zadovoljan. Tako je i ovaj Panonian sa svojih 15 godina pokazao ipak jednu zrelost i ozbiljnost organizacije i podlogu za velike stvari u budućnosti.
a potom je i stiglo obećanje kako će ekipu iz Panonijana u budućnosti, kao i do sada, na dostojan način pratiti i grad Osijek. Hoće sigurno, dakle ne samo financijski, nego i kroz sve one ostale oblike kako to radimo, dakle gradske tvrtke koje se uključe radom, kad treba popraviti skate park, kad treba urediti okoliš, dakle sve to odrađuje grad, da tako kažemo, i vjerujem da su i svi gosti koji su ovdje bili zadovoljni viđenim. Još jedan sjajan Panonijan challenge iza nas i nadamo se kako će 16. biti još bolji. A Osječka Barutana ugostila je drugu po redu art beat izložbu na kojoj su predstavljena zanimljiva djela umjetnika iz cijelog svijeta. Radi se naime o street artu ili uličnoj umjetnosti, a autori koji se njome bave svoju inspiraciju uglavnom pronalaze u svakodnevici te prezentiraju kroz naljepnice i postere u različitim tehnikama. Iako se na uličnu umjetnost često gleda kao na vandalizam urbane sredine, itekako znaju prepoznati vrijednost takvih sadržaja. Nasmijavaju, tjeraju na razmišljanje i opuštaju. Naljepnice ili popularni stikeri u 21. stoljeću jedan su od najlakših i najoriginalnijih načina prenošenja poruke. Samo za ovu priliku naljepnice su s ulica preselile na izložbene panoe. Preko 200 autora sudjelovalo u ovoj izložbi. Dakle, ovo je produžetak izložbe iz siječnja ove godine. Znači Art Beat 2, ljetno izdanje. Htjeli smo dakle umjetnike koji nisu prije gostovali sa svojim umjetničkim djelima predstaviti u našem gradu, jednako kao što se mi predstavljamo u njihovim gradovima. Možda ja nikada neću vidjeti London, Pariz ili New York, ali moje naljepnice to su već odavno učinile. Rečenica je to jednog od osječkih umjetnika koja najbolje pokazuje što leži u samoj biti ulične umjetnosti. Naljepnice, stikeri, pejstovi kao podvrsta grafita. Tu su grafiti odigrali prvu ulogu, dakle mi radimo više nekakve murale. Uglavnom street art umjetnici su umjetnici koji rade kod kuće, štampuju svoje stikere, rade svoju umjetnost i onda ju naravno dijele sa cijelim svijetom po ulici. Mi ne mislimo da smo vandali, nego većina nas izražava se zapravo tako. Ulična umjetnost ne trpi kritiku pošto sama kritizira društvo u kojem živimo, a jedan od temeljnih postulata je umjetnička sloboda. Glavno je to da ste vi opušteni u tome što radite, da ne razmišljate aha, ko će šta o meni misliti, šta sam ja time htio reći. Ti daješ iz sebe publici nešto što je tvoje, a kako će to publika protumačiti kao i ostale vrste umjetnosti, na nama je da se mi uzimamo ono što nam paše. U svijetu je najpoznatiji ulični umjetnik Banksy, koji se na sarkastičan način na londonskim ulicama zabavlja tematikom države i kraljice. Osječanima su pak možda poznatija neka druga imena. Najčešće street art umjetnici se skrivaju iza svojih sinonima, tako i ovdje sudjeluju organizatori iza udruge Acting Like a Child su osječki umjetnici Moš Misli, Krosk, Smao Mao, Quick 16, Rebus, Rebus. Pa nema neke generalne poruke, pošto nam je grad i ovako jednako većinom siv. Vide se posljedice još uvijek rata, malo ga uljepšit, malo ga ušarenit, tomu i živakne boje i sve ostalo što ide uz to. Možda malo neobični motivi, na neobičnim mjestima. Osim autorove osobne satisfakcije, jedan od produkata umjetnosti često je i financijska korist. Pretjerane financijske koristi nema od toga, ako ima to je čisto da se pokrije, da se nešto novo napravi, financiranje materijala i toga. I čista ljubav prema tome, ništa drugo. Kao i u slučaju siječanske Art Beat izložbe, pokrovitelj je bio grad Osijek. Dogradonačelnik Ham podržava uličnu umjetnost, sve dok ona ne prelazi granice i pretvara se u vandalizam. Alternativne oblike umjetnosti grad mora podržavati i zbog kandidature za Europsku prijestolnicu kulture. Njih zanima da mi imamo kazalište, da imamo galerije i tako dalje, ali najviše ih zanima što činimo sa tim mladim kreativnim ljudima, kako njima stvaramo uvjete za stvaranje. Bili skloni ili neskloni uličnoj umjetnosti, ona će svejedno u svim građanima pronaći svoju publiku, a izmamila osmijeh na lice ili upitnik nad glavom, potpuno svejedno, jer izazvala je reakciju, a to je u ovom slučaju svakom uličnom autoru najveća nagrada. Rukometašica Osijeka odradila su dva uvodna tjedna ljetnih priprema te otvorile seriju prijateljskih susreta za novu prvoligašku sezonu. Osječke učenice trenera Marka Brezića sudjelovale su na međunarodnom turniru u Virovitici gdje su zabilježile po pobjedu i poraz te zauzele konačno drugo mjesto. U prvom susretu protiv domaćeg Tvina rezultat je bio neodlučen 23-23, pa su Osječanke bile uspješnije u dodatnom izvođenju sedmeraca ukupnim rezultatom 28-27.
U finalu turnira poražene su od mađarskog Kozar Mislenija rezultatom 21:27. Ženski rukometni klub Osijek je dan kasnije ugostio istog mađarskog suparnika, a Kozar Mislenije ponovno poražen, ali omjerom 23:25. I početak novog tjedna obilježit će pretežno sunčano, toplo i vrlo toplo vrijeme. Na kopnu ujutro mjestimice moguća magla. U kopnenoj će Hrvatskoj zapuhati slab, popodne mjestimice umjeren, jugozapadni i južni vjetar. U jutarnjim satima u kopnenoj se Hrvatskoj očekuje od 9 do 14 Celzijevih stupnjeva. U najtoplijem dijelu dana kopnene predjele očekuje od 20 Celzijevih stupnjeva u gorju do 27 u nizinama. I bilo je to sve u nedjeljnom dnevniku Osječke televizije. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak večera.